već je polako postao običaj da se na blagdan Sveta tri kralja ljubitelji malog nogometa okupe u dvorani u Sibinju, jer tada je tamo završnica malo nogometnog turnira. Ove godine okupio je ukupno 30 ekipa. Kod seniora je nastupilo 13 sastava u 4 skupine, a najboljih 8 nastavilo je natjecanje u nokaut fazi. Do finala su došli malo nogometni klub Redox iz Sibinja i ekipa Kolodvor Batrina. Domaći su strpljivo čekali svoje prilike, iskoristili dvije takve do odmora i na poluvrijeme otišli s vodstvom od 2-1. Nakon što su ga u drugom dijelu povećali na 2 gola razlike, ekipa iz Batrine iz igre izvadila vratara, što su domaći kaznili za 4-1. Do kraja je Batrina samo uspjela smanjiti na konačnih 4-2. Zasluženo je da su zasluženo to osvojili. Finalna utakmica, kao što ste mogli vidjeti, bila je jako napeta i zanimljiva do samog kraja. Mi smo eto imali više sreće i osvojili smo veliku nagradu. Pa finalna utakmica, znate, malo napeto, nismo ni napadali, čekali smo. Dobra je to isto ekipa, s njima se isto dobro znamo. Tu jedna greška odluči pobjednika, tako da mogu reći da smo stvarno zadovoljni sa pruženom igrom i ekipa iznad svega, ne bi izdvojio ovaj puta nikoga. Iako je nastupilo nešto manje ekipa, u završnici se to nije moglo osjetiti jer su u drugoj fazi ostale redom kvalitetni malonogometni sastavi. Pobjednici tako ističu da je možda i najteža utakmica bila protiv ekipe Pizza Cut Elektrobrod. To su naši stari znanci, igramo protiv njih vrlo često. Ivan Gavran i ekipa, stvarno je bila tvrda utakmica, izjednačili smo 30 sekundi prije kraja i na penale smo tu sreću, sreća nas je eto malo pomazila i tu smo mislim prelomili ključ prema samom kraju. I otišli do samog kraja i osvojili naslov koji im je svih ovih godina bio najveća želja. Upravo dugogodišnje zajedništvo ističu kao ključ uspjeha. Pa Redox su već osnovani prije 8 godina, tako da to ove godine se više poprima veće dimenzije, eto sad sam naš taj trud i rad se da kraj isplatio. Jučer nam je bio rođendan, 8. godina, da je tu 10 do 15 prijatelja izguralo ovih 8 godina i konačno je ovo došlo kao kruna našeg rada. Stvarno smo proveli dosta suza, krvi i znoja, kako se kaže, i ne bi izdvojio ovdje nikog, ali stvarno ekipa iznad svega. U ideji da posjetiteljima pripreme kvalitetnu sportsku priredbu, organizatore nije omela činjenica da su ove godine imali znatno manji broj ekipa. 6 ekipa veterana je čak otkazalo u zadnjem trenutku, pa se taj dio natjecanja nije ni održao. No u konačnici publika je imala što vidjeti. Zadovoljni jesmo turnirom. Mali broj ekipa bio ovdje godine na turniru, ali to bio mali broj, ali kvalitetnih ekipa. Koji su pružili jedan veliki kvalitetni broj utakmica. Što se tiče posjetitelja, isti je broj posjetitelja koji je ostali godina, tako da je sve u redu, nemamo šta reći. Zahvaljujem se još jedanput svima koji su došli. U dvoboju za treće mjesto Kafe bar Zuro je sa 6-4 bio bolji od Kafe bara Box. U kategoriji Limača naslov najbolje ekipe osvojio je Graničar iz Brodskog Varoša, dok su kod Limačića najbolji bili mali nogometaši Željezničara.